Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame do kraja. Hvala vam za sve donacije, hvala vam za super zahvale, to vam je ovaj mali gumb u dnu. Hvala vam svima koji radite sa mnom i hvala vam svima koji se uključujete u nadolazeću edukaciju kako pobijediti suovisnost i zavoljeti sebe. Ta edukacija počinje u iduću nedjelju, tako da još uvijek možete se prijaviti u posebnim pogodnostima rane prijave, tako da sve je u opisu videa, tako da ne oduzimam to vrijeme. Danas idemo, znači, slobodnim stilom. Vikend je, imamo pitanje i odgovore. Današnja tema je u biti, je li gaslightanje namjerno? Znači, imamo jedno jako dobro pitanje. U biti je sve nekako unutar ovih tema, ali je jako dobro pitanje i to je na komentar na video što kad nas narcis izloži gaslightingu. Kaže Kristijan Horvat, mene zanima da li osobe koje nas gaslightaju su stvarno uvjerene u tu svoju verziju stvarnosti ili nas samo namjerno maltretiraju jer ne mogu živjeti bez drame. Dugo sam tražio razumno objašnjenje za postupke osobe koja me je gaslightala, dok mi stručna osoba nije rekla nemoj tražiti razum tamo gdje ga nema. Ovo je jako dobar odgovor. Nemoj tražiti razum tamo gdje ga nema. Nisam prestao razvijati glavu zašto mi to osoba radi, ali sam počeo u puno manjoj mjeri. Kako Ognjena kaže, ne ulaziti u rasprave. Jedino ponekad kad ne možete šutjeti i morate kazati istinu. Znači, Kristijane, hvala vam na ovom dobrom pitanju i na tom uvidu i hvala vam što ste podijelio, znači, i to mišljenje koje ste dobio, znači, u tom nekom savjetovanju. I stvarno, to je istina. Nemojte tražiti razum gdje ga nema. Znači, suština tu nije je li gaslightanje namjerno sa predumišljajem ili nije. Suština je tu da se ono događa. Međutim, kad me već pitate, i ja ovo želim zapravo reći, ovo će biti vrlo politički nekorektno, ali istina nije politički korektna, da se mi razumijemo. Znači, jesu li, znači, da smo mi sada u nekim, znači, da smo mi sada u mojim konzultacijama, coachingu jedan na jedan, da me postavite to pitanje, zna li ta osoba da me gaslighta, ja bih vam uzvratila pitanjem, je li ta osoba glupa? I onda biste vi meni rekli, pa nije. I onda bi vas ja pitala, ako nije glupa, šta mislite? Da li ta osoba zna da mulja i izvrće stvarnost? Naravno da zna. Problem je tu što osobe koje su u kontaktu s tim ljudima, jako često se ti odnosi, znači, razmašu kada su u kontaktu, jel, narcis, suovisnik, zato imamo tu edukaciju, suovisnik je sklon preuzeti odgovornost na sebe i suovisnik je sklon tražiti objašnjenje i ima potrebu razumjeti tog narcisa koji se itekako okorištava upravo o tu sklonost suovisnika. Narcis u biti računa s tim da ćete vi njemu, odnosno njoj, dati kredita i pretpostaviti, znači, ono, nevin si dok se ne dokaže da si kriv, i on će pretpostaviti da ćete vi krenuti sa tim kredom i to će beskrupulozno eksploatirati. Znači, narcisi nisu glupi ljudi. Oni jako dobro znaju šta rade. Oni to rade sa predumišljajem. Oni to rade beskrupulozno. Njima ništa ne znači. Pazite, oni su itekako svjesni
koliko gaslightanje može biti destruktivno, jer gaslightanje stvarno nas učini da počnemo sumnjati u vlastitu stvarnost i mi fakat postajemo ono, počnemo gubiti razum. Narcis se to uopće ne dotiče. Oni znaju, oni su svjesni da to može biti posljedica, međutim, njih to nije briga. Ja sam svjesna koliko je teška ova informacija, međutim, to je zapravo istina. Nažalost, to je istina. I ja sam svjesna da je svima nama, meni prvoj, meni je jako teško pojmiti da osoba svjesno ugrožava drugu osobu. Da je osoba svjesno nasilna. Da osoba svjesno zlostavlja. Međutim, upravo to rade ljudi iz Cluster B-a. I njima ništa ne znači da se tu radi o drugom ljudskom biću. Ponavljam, uvijek, oni nemaju empatiju. Njima je to fakat nebitno. Jedino što je njima bitno je šta će oni dobiti time, koju će korist izvući iz toga. Tako da, razumijem ja taj poriv analizirati, propitivati. Ja razumijem čak tu potrebu razumjeti. Recimo, ja imam potrebu uvijek razumjeti tuđe motive. To u jednom času ima onaj benefit, vi spoznate druge ljude i različite dimenzije osobnosti. Međutim, granica tu, možete vi imati, znači možete vi analizirati osobnosti i poremećaje osobnosti. Međutim, granica tu je zlostavljanje. Šta to znači? Ne gubite znači analizirajte, dapače, znanje je moć. Međutim, ne gubite iz vida da se radi o svjesnom zlostavljanju. Znači, tu nema uljepšavanja. Znači, narcis svjesno i gaslighta, narcis svjesno projicira, narcis svjesno mlati praznu slamu, sa narcisima, sa klaster bije, je sve sa predumišljajem i to sa samo jednim ciljem, a to je korist za njih. I oni pritom uopće ne razmatraju pod koju cijenu će dobiti nešto. Sve dok oni ne plaćaju tu cijenu. Znači, narcis je veliki džek na vaš račun. Tako da, nemojte. Zatvorite te kredite. Nemojte, nemojte. Hvala vam. Znači, hvala Kristijane na pitanju. Hvala vam svima na dobrim komentarima. Hvala vam svima na interesu za rad sa mnom. I hvala vam svima na interesu za nadolazeću edukaciju. Znači, za tjedan dana počinje edukacija kako pobijediti suovisnost i zavoljeti sebe. Još uvijek vi možete iskoristiti pogodnost rane prijave. Znači, čeka vas 4 online susreta nedjeljom. Čeka vas 21 video, 21 fakat lekcija unutar 3 modula, znači podijeljeno je na 3 cjeline, znači 3 tjedna, 3 cjeline. I znači ovom edukacijom zapravo upoznajemo mehanizam suovisnosti, kako je do toga došlo, kako promijeniti te obrasce i što nas čeka nakon suovisnosti. Onog trenutka kada mi nadvladamo i kada mi pobijedimo vlastitu suovisnost, mi zapravo se otvorimo ljubavi prema sebi i samim tim mi zapravo sve te disfunkcionalne veze iz našeg života zapravo nestanu. Tako da to je u jednom času moć naše namjere, moć našeg rada, ali i moć ljubavi. Samo ljubav, nek vas ljubav vodi. Tako da vidimo se tu na YouTube-u. Hvala vam svima što ste tu uz mene. Vidimo se na edukaciji, možete se prijaviti na mail. Hvala vam svima na vremenu, hvala na komentarima, hvala što me pratite, hvala što
me motivirate na rad, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!